kada se ne jave. Molim. Ne mogu sad. Sutra. I kada se javi. S'il vous plaît, mademoiselle, s'il vous plaît. Kad tražite vezu sa svijetom. Druže. Odobrava ti stipendija. Paris! Ne mogu da vjerujem. Paris! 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 I kad je cijeli svijet vaš. Kada odlazite. Halo? I kada ostajete. Kad imate šta da kažete. Halo? Halo? Mama, vratim se kući. I kad zamijenite. Kada trenutak traje vječnost. I kada cijeli život stane u trenutak. Kada se borite. I kada pobjeđujete. U vezi sa vama.